Ako te često bole koljena, vrat ili ramena, tijelo ti ne traži još jednu kremu. Kod reumatskih bolova, ukočenosti i napetosti problem nije samo površinska bol, već upala, slaba cirkulacija i zategnuto tkivo koje se vremenom sve teže opušta. Ricinusovo ulje se upravo zato tradicionalno koristi kod bolnih zglobova i mišića. Njegova gusta struktura omogućava da ostane na mjestu, da zagrije područje i da djeluje postepeno, bez naglih reakcija. Najbolji efekti se postižu kada se ricinusovo ulje kombinira sa uljem magnezija. Magnezij pomaže opuštanju mišića i smanjenju napetosti, dok ricinusovo ulje zadržava toplinu i omogućava da aktivne supstance duže djeluju na bolno područje. Redovnom primjenom ova kombinacija može doprinijeti smanjenju ukočenosti, lakšem pokretu i manju osjetljivosti u koljenima, vratu i ramenima. Toplina koju ricinusovo ulje zadržava dodatno pojačava efekat magnezija dok koža ostaje nahranjena i mirna bez iritacije. Mi koristimo hladno prešano organsko ricinusovo ulje jer samo takvo ulje zadržava svoja prirodna svojstva i može se sigurno koristiti direktno na koži u kombinaciji sa magnezijem. Ako želiš znati kako izgleda pravilna kućna rutina uz ricinusovo ulje i ulje magnezija, napiši bol u komentaru i javljam ti sve detalje.